Evo smo, draga braće i sestre, u ovu četvrtu nedelju posta, koju još zovemo sredopostna nedelja, jer upravo u ovoj nedelji se, da kažemo, prepolovio post i otpostili smo pola vaskršnjega posta u slavu Božiju. I u ovoj nedelji Crkva Božja određuje da se čita ovo evanđelje koje ste imali priliku da čujete i da čujemo i da mu budemo svjedoci. Najprije evanđelje u kome je Gospod i događaj koji se desio u vrijeme ono, kako kaže evanđelje, to znači da je to u istoriji, da to nije priča, nego je događaj kome su apostoli svjedočili i ostavili nama u evanđelju da i mi budemo svjedoci čitajući ovo sveto evanđelje. A kada god se otvore korice svetog evanđelja, znamo da se otvara nebo i da nam sami Sin Božji govori, jer evanđelje i zovemo riječ Božja. Pa smo u prvom evanđelju bili svjedoci iscjeljenju čovjeka koji je bio zaposjednut duhom nečistim demonskim silama, a demon čega se god dotakne, on parališe, on veže, on onesposobljava čovjeka na ovaj ili na onaj način. Neka se dotakne njegove duše, neka se dotakne tijela, govora, jezika, volje, bića uopšte. U ovome slučaju to je bio čovjek bjesomučenik koji, kako kaže otac njegov, sa mukom, sa suzama priđe Hristu: pomozi mi ako Boga znaš, pomagaj, jer sin moj se mnogo muči. Muči ga đavo i često ga baca u vatru, u vodu da ga pogubi, baca se pjena mu ide na usta, škrguće zubima, bijes projavljuje, što znači i bijesom mučen onaj koga su bijesi ili nečiste sile zaposjednuli. I Gospod po vjeri Oca njegova, sve je moguće onome koji vjeruje, ako vjeruješ, bit će ti kako govoriš. Ja ga, Gospode, dovedoh, kaže, tvojim učenicima, ne mogoše ga iscijeliti. O rode nevjerni, zavapi Gospod, kako ste čuli, svojim učenicima, o rode nevjerni, dokle ću s vama biti, dokle ću vas trpjeti, govori Gospod. U ovim riječima Gospod izražava bol i tugu za nama kada god smo u tom stanju malovjerja, malodušja ili nevjerja. Gospod hoće od nas povjerenje, kao istinski roditelj, kao što dijete ima povjerenje u svoga oca, pa kad ostane samo ili kada dođe do nevolje uvijek traži, ili kada se zagubi, pa se osvrne oko sebe, nema majke, nema oca, pa ga uhvati strah, uhvati ga muka. I obratno, kada je roditelj tu, osjeća sigurnost, osjeća radost, osjeća ljubav i sve ono što mu pruža roditelj, tako i sa nama, kada se povjerimo Gospodu Bogu kao prvom našem roditelju, kao onome koji je dao naše roditelje, kao Bogu ljubavi, onda smo uvijek ograđeni, uvijek smo sigurni i uvijek smo zaštićeni i neće doći do ovakvih posljedica kako je došlo kod ovoga mladića da ga sveže duh nečisti. I kaže se ovdje da kada je povikao gromko Hristos: duše nije mi, tebi zapovjedam, iziđi, da ga je otpustio demon i da je stao govoriti i priseban biti, ono što kaže, dođe sebi, jer nije bio, da kaže naš narod, sav svoj, nije svoj, ili bijesan je, znači da su bijesi zaposjeli njegovu dušu. A u drugome evanđelju koje čitamo u ovu nedelju, kada se sjećamo svetoga Jovana Lestvičnika koji je napisao lestvicu vrlina, kako da se uspinjemo ka Bogu, kako i po koju vrlinu da zadobijamo kako bismo bili sigurni na putu spasenja. To je jedno monaško štivo, prije svega za monahe, ali može biti od koristi i nama koliko možemo, koliko našoj moći, da hodimo tom lestvicom, da ukrašavamo naše duše kako bi se radovala nebesa. Ne kako bi nas, ne daj Bože, ljudi hvalili pa da nam to srcu prija, nego da bi se Gospodu Bogu našem ugodili, da bi bližnji imali, što bi rekli, neke vajde od nas i od naše ljubavi, a ne da, kako kaže narod, krademo Bogu dane ovdje na zemlji. To je jedna narodna umotvorina, da čovjek kada dan gubi,
ukrade Bogu dane, jer Bog je darodavac života i vrijeme života koje smo dobili nije u našoj vlasti. To nam je dato u zalog i to vrijeme života nekome je bilo kraće, nekome je bilo duže. A onda kada ga sagledamo da nam je Gospod dao, pa pogotovo ako smo pravi i zdravi, onda to vrijeme treba da koristimo na spasenje naših duša. A kako kaže tamo u Starome Zavjetu, u premudrostima Solomon govori, kaže, početak mudrosti je strah Gospodnji. I upravo kaže da čovjek tada zadobija mudrost. I danas često raznorazne stvari nazivamo mudrošću. Međutim, treba napraviti razliku između intelekta, između intelektualaca i ljudi koji su mudri. Imate ljude na izgled proste i neuke. Znamo naše djedove, bake na selu koji su najveću školu koju imamo, koju su nam prenijeli, su nam oni, i to je nekako temelj našeg bića, to vaspitanje, to obrazovanje, jer su nam dali obraz i dostojanstvo Božije, su se trudili da sačuvaju u nama, a iz toga će izlaziti samo sve ono čisto. A obratno, čovjek koji darove, čak i umne, intelekt, može da iskoristi na svoju sopstvenu propast i na propast drugih. Zato kaže, početak mudrosti, početak, ti si počeo da budeš mudar kada imaš straha Božijega u sebi. Ne da drhtiš i treptiš, nego strah od odgovornosti života koji ti je dat, da ga posvetiš Bogu i bližnjima, da u radosti provedeš taj život u ljubavi, da od nas ima neke vajde, što bi rekli. A u ovome evanđelju, kada je u kontekstu vrlina, govori se kada je Hristos u vrijeme došao među apostole, popeo se na jednu goru. Tada nije bilo tehničkih sredstava da se ozvučimo i oglasimo ovim ili onim putem, pa je Gospod iskoristio jednu goru, jedno uzvišenje, jer je bilo mnogo naroda, a htjeli su svi da čuju riječ. I oni u zadnjim redovima, i oni u prvim, mnogo naroda se tiskalo. Onda se on popeo na to uzvišenje i počeo da govori: blaženi siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Ovim riječima se opet ogleda spasenje. Gospod počinje sa ovim blaženstvom svoju propovijed na gori kada su ga ljudi slušali, jer je upravo ovo strah Božji, upravo ovo početak mudrosti. Siromašan duhom. Ko je siromašan duhom? Ne siromašnoga duha. To bi bilo pogubno, da je čovjek siromašnoga duha. Nego da smo siromasi u smislu prosjaci. Mi smo bogati duhom, ali siromasi jer prosimo Božju milost i znamo da zavisimo od pomoći Božje. U tome smislu govori Gospod blaženi blagonima koji su ne siromašnoga duha, nego siromašni duhom, prosjače duhom ištu Božju pomoć i milost i sva njihova nadanja su ustrednjena ka Bogu. Takav čovjek je smiren, nije nadmen, neće gaziti sve pred sobom, nije egocentrik i tome slično. Da u tome je upravo početak mudrosti, kada znamo da smo nemoćni i slabi, da smo bez Božje milosti i ljubavi, Božjih darova, ništa. I onda su uslijedila sva ostala blaženstva kada govori blago onima koji plaču, jer će se utješiti blago mirotvorcima, onima koji tvore, koji grade mir, jer će se nazvati sinovi Božji i tako dalje. I vidimo da Gospod ne obećava onima koji tako tvore u ovome životu ispunjenje toga blaženstva. Nego kaže: radujte se i veselite se kad vas gone i progone mene radi, jer je plata velika vaša na nebesima. Vidimo da je ispunjenje onoga što nas čeka upravo na nebesima, ne ovdje. Svakako da mi u ovome životu dobijamo darove od toga, a to je radost i mir koji prevazilazi svaki koji niko ne može da shvati, kada mir se nastani u srcima našim, kada Gospod zaposjedne naše srce i kada nas ispuni sobom. I već dobijamo darove te prirode, ali konačno ispunjenje ovih blaženstava, kao što znate, biva u Carstvu Božijem, upravo tu
mi projavljujemo našu vjeru, jer ne očekujemo ovdje, nego ištemo Božje carstvo i pravdu njegovu. I na taj način projavljujemo vjeru kao i ovaj otac ovoga sina. Vjerujem, Gospode, pomozimo me nevjeru. Ja vjerujem, Gospode, da je riječ Tvoja čvrsta i nepomična gora, da ono što si obećao da daješ mi u zalog i Gospod nas u toku ovoga života i krijepi mnogim radostima i mnogom ljubavi. Gospodu našem koji je blag i čovjekoljubiv Bog, neka je slava u vjekove vjekova. Amin.